Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas krećemo u obilazak novog vrha iz mog serijala Svi hrvatski vrhovi, vrha broj 68, Žbevnica. Visok je 1014 metara i nalazi se u regiji broj 10, Istra, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. To je sve na planini Čičariji, ili vjerojatno se kaže Čičarija. Mi ćemo krenuti blizu planinarskog doma Žbevnica, ali najbliže tamo je mjesto Brest. To je Istarska županija. Evo sad prije nego što krenemo da vidimo neki plan gdje bi otprilike to mogli parkirati, kud bi mogli hodati i šta bi sve mogli vidjeti. Evo plan. Ruta, znači Žbevnica 1014 metara. Evo plan je ovdje pokraj mjesta Brest, tu negdje u blizini ove ceste. Tu negdje se parkirati i onda idemo dalje pješice do planinarskog doma Žbevnica i do vrha. Evo, očekivano vrijeme hoda 1 sat i 5 minuta, 2,91 km, 190 metara uspona. Trebao bi biti poprilično lagan vrh. Atrakcije, piknik site, znači mjesto za piknik, za odmor, planinarski dom, fontana i vrh Žbevnica. Većinom je planinarski put 1,7 km i put 1,22 km. Profil uspona do planinarskog doma lagano i onda tu kod planinarskog doma počinje malo strmiji uspon 22, ali ne prestrm, 20%, to je neki normalan, ugodan uspon i do vrha je ravni dio. Još uvijek je ljeto i oko kraja ljeta, pa uzet ćemo kratku, možda i dugu planinarsku opremu ako bude vjetra i naše gojzerice da ne uganemo gležanj i to je to. Vode, dosta bi vam bila vjerojatno litra vode i bez hrane, a možda ćemo uzeti litru dvije vode i hrana nam ne treba, poprilično je kratko. Evo, sad da vidimo gdje smo se to parkirali, idemo vidjeti kako izgleda vrh Žbevnica, trebalo bi biti lagano, pa vjerojatno ćemo uživati. Idemo. Stigli smo, parkirali smo se, ovdje dolje je cesta, stigao sam možda 50 metara, ovdje malo više i tu je nešto, neko ugibalište i tu ima taman mjesta da se parkiramo. Pokrećemo navigaciju. Kao i uvijek. Evo vidite koliko od A do ove točke, koliko sam produžio par metara. Idemo brzo. Evo vidite, uzeo sam si šnitu kruha, ne stignem više jesti, idem samo brzo. Htio bi još danas obići Žbevnicu, a već su 3 sata i 30 minuta. Nikako da žurim. Evo, tu smo, vidite, parkirani. Idemo ovdje gore. Prema, od tu počne loši put. Prvo prema planinarskoj kući, pa onda prema vrhu. Idemo. Zanimljiva mala kućica ovdje na putu do Žbevnice. Do planinarske kuće. S pogledom. Ovo je baš fenomenalno. Ne znam tko je vlasnik. Nadam se da neće zamjeriti. Tu unutra voda ide. To je nešto s vodovodom. Baš je ko vikendice. Pogled. Da, unutra ko da voda prolazi. Evo, ovo sam vam pokazao. Stigli smo dolje i idemo dalje. Vjerojatno smo bliže, sve bliže planinarskoj kući. Neko
raskrižje i kazala. Mješalica. Ovdje vam je priroda baš onako lijepo, ugodna. Nije uopće teško. Malo me ovaj krajolik podsjeća na Samoborsko gore. A tu je valjda kuća. Žbevnica 35 minuta, to je naš cilj. Ima puno stolova, peka, lijepo. HPD planik, umak. Ima malo kuća, puno šume, pluske asfaltirane ceste. I lijepo se vozite kroz te šume. Puno sitnih zavoja. I sunčano. Baš kao Samoborsko gore. Tu smo, planinarska kuća Žbevnica, 807 metara, HPD planik, umak. Da vidite i mene. Samo na brzinu. 35 minuta, to ne bi trebalo biti preteško. Ne bi trebalo biti preteško, to ćemo stići prije mraka. Jako lijepo, jako je lijepo uređena kuća, fasada, plastična stolarija, kupice. Izgleda da se baš dobro brinu. Ljudi iz HPD Planik Umak. Tako da pozdrav za Planik Umak, svaka čast, momci i djevojke. Via Dinarica. Ovo baš ovako ne izgled, jedna od najljepših kuća koje sam vidio. Savršeno sređena. Idemo ovdje, tu je možda pogled. A znate da mi uvijek idemo tamo gdje je pogled. I to je to, idemo prema Žbevnici, ovdje gore, vidjeli ste 35 minuta. Pa vidjet ćemo sljedeću zanimljivu stvar, kuća je predivna. Idemo još jedno mjesto s vodom, počeli smo se ovdje penjati prema Žbevnici, prema vrhu. I ovdje vam je bistro, kako bi se rekao. Vidite kako je bistra voda. Izgleda čista, izvorska voda. Možemo ovo probati. Hladna. Dobre. Evo ga. Ne mogu s jednom rukom, moram s dvije zagrabiti malo više. A s jednom držim kameru, pa ne mogu. Predivna je priroda. Da, tu
se opet čuje voda koji je onoj donjoj kućici. A ovde tamo je staza. Ovo je odmah pokrije staze. Nije čak ni prehladno, nego onako nekako je umjereno toplo. I voda. Idemo dalje prema vrhu. I još jedno mjesto, pretpostavljam, s nekim objektom za vodu. Iznad je stijena. A možda je slučajno i neki bunker, ne znam. Piše 1947. Iako su uglavnom objekti vezani za vodu tu. Mi idemo dalje ovdje po stazi, idemo. Sad ovdje je jedan dosta strmi dio i penjemo se cik cak. Staza je dobra, ne trebate se brinuti da padne, da možete pasti u nešto. Ovo je dosta strma i malo je napornije. Da, može se, ali malo je napornije i penjite se cik cak. Lijevo, desno. I već smo, mislim da dosta blizu, ne baš možda vrha, ali neke padine, livade, čega već prema vrhu. Tu više nema šume, pa je malo toplije. Vojak se vidi odavde i Istra. Tamo se vidi more prema Italiji. Negdje tamo gore. Idemo prema vrhu. Izašli smo ovdje dolje, ovako. Izašli smo ovdje. To je već predao pogled. Čičari, Orljak, Veliki Planik, Vojak, Učka, Sisol. Sve će otvara pogled, tamo imamo more, vidimo, prema Italiji, mi idemo slike. Slika. I ovo je kao što sam vam rekao, vidite, šuma i unutra su ceste. Naselja, ni ljudi. Sve se stavljaju su neki pošvici. Kad se vozim, podsjećam na samo Ursku moru. Ovdje je vjetar malo jače, pa možda će zvuk biti loši. Uglavnom penjam se na vrhu. Mislim da imam još i nekako. Topo je. Idemo. Da, dam. Vrh je ispred nas, opušio jak vjetar, ne znam koliko ćete me čuti. Evo nas.
Istarski planinarski put. Idemo s panoramom, probat ću vam što manje pričati, jer je vjetar jak. I u kućku. Istok. Zapad Istra. Probamo možda ovdje malo spustiti par metara, obično manje puše iza brda. Ovaj vjetar slabi, to je dobro. Ćemo vidjeti, to je naselje Brest. Brest, odmah pokraj doma.
na Donu. Baš malo ta bura zafrkala. Ali je lijepo. Da vidite ruto ako se vidi. Tesno smo na vrhu. Žbernica. Moramo za džik slikat se. Mi se uopće ne ide gore kako puše vjetrak. A to je to. Sad je 16.40. Moramo se spuštati. Do doma. To je to. Pauza. I to je to, sunce polako postaje žučkasto, ide prema zalasku, iako je još dosta visoko. Mislim da će se brzo spustiti. Da vidite po zapadu. Ovdje je sunce, jako je lijepo. Padina. Istok. Vjerojatno snježnik slovenski, ne znam. Piklens tamo ne pokazuje, samo ovdje kod nas. I ovaj tamo vrhove ne pokazuje, iako ovaj tu odmah to pokazuje da je špičasti. Špičasti. To nije iz HPO, imao HPO jedan špičasti tamo kod Kupe, ali ovaj drugi. To je luka. Ne možda. Slovenska. Sati, 17 sati i 10 minuta. I tamo je onda knap. Danas sam obišao Vojak, Orljak i Žbernica. Tri vrha. A ujutro sam krenuo od kuće. Sad idemo negdje tamo, Roč. Pokraj Buzeta. Dolje, spuštamo se oko desno i prema Padinarskoj kući. Sad vidite gotovo cijelu Čičariju, Orljak, Županj, Veliki Planik, Njulučka, Vojak, sve se vidi. Istra. Vidljivost je solidna za to
ovdje sa špernice čak dosta dobre. Idemo, spuštamo se. Sišli smo i sad smo opet ovdje kod kuće. Planinarske. Špernica. I dalje idemo. Po putu do automobila. Prošli smo pokraj nekoliko onih spremnika vode. Ili ne znam kako ono funkcionira, ali onih kućica i ono treba da žubodi. I to je to. Naravno, dosta sam umoran. Tri vrha danas. Ne znam koliko je zbroj kilometra i uspona, nisam uopće pratio. Samo sam se trudio sve obići. Ćemo vidjeti na kraju dana. Švernica mi se možda najviše svidjela od sva tri vrha, i Dvojak i Orljak. S tim da i Dvojak i Orljak su lijepi, Orljak isto ima jako lijep pogled. To ne znači da ova dva nisu lijepi, samo su možda i Žbernice najljepše. Idemo, vraćamo se. To je to za danas, idemo. Gotovo smo stigli i tu je rampa, ne znam da sam vam pokazao kad smo išli gore. Iako je sad otvorena, vjerojatno se nekad zatvori. Možda ako je loše vrijeme ili nešto. Pa se ne može po putu. A ovdje sam ja lijevo parkirao. I vjerojatno dobro je. Nešto je loših puta odavde pa dalje gori do kuće. A tamo je odmah cesta, asfalt. 100 miles of Istria, ultra trail. Istria 100.com. Tu smo. Drugo smo, to je to za danas. Jedva čekam da se stuširam. Nešto malo pojedem i da legnem i odmaram. Evo. Tak. Evo ga, to je to. Da vidimo kako stojimo. Nije baš bilo 25 minuta vrijeme hoda. 2,39 km, 5,7 km na sat. 210 metara uspona. Ne znam, ovo vrijeme nije baš nešto. Tu uvijek pogriješi komut. Eto, to je to za danas. Ako vam se video svidio, meni su pogledi bili lijepi. One livade, Slovenija, svašta se vidi. Gorski kotar, Čičarija, Učka, cijela Istra, more i ta prema Italiji, tamo. Ma, predivno. Ako se i vama sviđa, kliknite like, pretplatite se i podržite moj obilazak. Još imamo Dalmacija, Dalmatinski otoci. Pošta Kremen, Dinara, Mosor i Dalmatinski otoci. To mi je još ostalo. Biokovo smo ubišu. Evo, hvala. Nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!